Novi Las Vegas u Istri i vrijedan 1,5 milijardu američkih dolara. Otvara se i još 5.000 novih radnih mjesta. A kao šlag na tortu naravno dolazi neizbježna Formula 1. Rekli bismo investicija i snova koje Hrvatska ne može odoljeti. Samo je pitanje hoće li to završiti kao prekrasan turistički san ili mora u koju su povjerovali istarski župan i predsjednik Josipović. Naravno, cijelu priču pratila je kolegica Senka Mošnja. Konferencijski centar sa zabavno-sportskim sadržajima, uključujući hotele i kockarnice, izgradio bi se u Hrvatskoj, moguće negdje u Istri. Američki biznismeni predvođeni lasvegaškim lobistom Zoranom Savičićem, rodom iz Banja Luke, žele, kažu, uložiti 1,5 milijardu dolara. Turizam je ovdje, vi znate, 3-4 mjeseca maksimum, 2 špica. Mi hoćemo to da napravimo da to bude 365 dana. Bombastične najave o zapošljavanju 5.000 ljudi u centru kojim bi dnevno prolazilo oko 50.000 posjetitelja izazivaju sumnju među Hrvatima. Savičić kaže, svi su ti poduzetnici legitimni, vlasnici su kockarnica, promotori lasvegaškoga brenda. Od vas zavisi kako ćete vi narodu prezentirati, hoćemo li mi biti tu ili nećemo. Mi možemo lako da se vratimo u Crnu Goru. Crna Gora također je bila jedna od potencijalnih mjesta ulaganja. Bile su tu i Albanija i Grčka, no Hrvatska je investitorima najzanimljivija. Svidjeli su im se Zadar i Dubrovnik, no kažu Istra ih najviše privlači. I to zbog blizine, prometne povezanosti i čini se pragmatičnog župana. Jamčim kao istarski župan da mi zaista vrlo nebirokratski, vrlo brzo možemo donijeti sve odluke, jer je ovo jedna iznimno snažna, atraktivna ponuda koju imamo na stolu i koju ćemo pokušati svakako ne izgubiti. Las Vegas u malom prostirao bi se na 100-tinjak hektara, a pod kojim bi se uvjetima ulagačima ustupila zemlja nije poznato. Ne zna se još ni točna lokacija, ali se spominje da bi to možda moglo biti ovdje u blizini Vodnjana. No nije još isključena ni Poreština, a ni područje Umaga. Koliko je cijela priča izvjesna, Jakovčić nije procjenjivao, no priliku ne želi propustiti. Ja sam čovjek koji je došao u politiku iz poslovnog svijeta i znam da treba desetke projekata pokušati realizirati da bi se onda jedan uspio realizirati. Kako potencijalni ulagači s navodno jakim vezama u svijetu imaju iskustva u brendiranju, najavljuju kako će uspjeli projekt u Istri promicati hrvatske robne marke, domaće proizvode. Recimo što ima dobro u Hrvatskoj, ima maslinovo ulje koje je jedno od najboljih na svijetu, ima vina koja treba da se ukrupne u 1 ili 2 brenda. I dok se jedni protive ulaganjima zbog bojazni od prodaje i devastacije hrvatske zemlje, a drugi zauzimaju za što više novih investicija, Amerikanci razmišljaju. Konačnu odluku o tome hoće li svjetla mini Las Vegasa zasjati baš u Istri donijet će za oko 2 mjeseca.